Najljepše pozdravljam na samom početku u ime Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Želim reći da smo zgranuti ovim strašnim i tragičnim događajem koji se dogodio u rano jutarnjim satima u gradu Zagrebu. Potpuno je neshvatljivo ono što se dogodilo. Dakle, obitelj je mjesto gdje bi djeca trebala biti voljena i zaštićena, a ovdje imamo jednu potpuno drugu prestrašnu situaciju. U svoje osobno ime, u ime ministarstva, izražavam najiskreniju sućut, prvenstveno majci, ali cijeloj uže i široj obitelji. Što se tiče sustava socijalne skrbi, ova obitelj je tijekom 2018. godine bila u nadležnom centru za socijalnu skrb tijekom obveznog savjetovanja, koji je standardni postupak za sve obitelji koji se razvode. Oni su došli zajednički s unaprijed postignutim dogovorom, dakle sporazumno o zajedničkoj roditeljskoj skrbi, i nakon toga nije bilo postupanja dijela centru za socijalnu skrb.